Susreti s autizmom. Svako dijete nosi u sebi jednu bolnu čežnju za uzbuđenjem. Iako je ne ispunimo nečim što je uzbudljivo i dobro za njega, ono će ispuniti nečim što je uzbudljivo i nije dobro za njega. Epizoda Ljekovite priče. Ima mnogo radosti i pozitivnog uzbuđenja koje doživljava dječak Nikola na Hvarskoj rivi. U šetnju ga je, ne po prvi put, izvela Splićanka Mejrema. Ja prepoznajem u tom djetetu jednog malog inženjera koji stalno stvara u nekom konstruktivnom redoslijedu. Dakle, on nije dijete koje destruktivno sve uništava ispred sebe, nego slaže sve u jednom konceptu koji ima smisla i meni i drugim ljudima. Osmogodišnji Nikola drugo je dijete Ivana i Željke Zaninović, koji je nakon cjepiva Mo-Paru utonuo u autistični poremećaj. On je do godine dana bio okej. Ništa se na njemu nije vidjelo, ni primijetilo. I onda kad je dobio trostruko cjepivo sa godinu dana, onda se u roku pol godine promijenio skroz. Prestaje pričati, ali prije toga govorio mama, tata, baba do godine dana. Kad sam došla natrag u Hrvatsku, bilo mi je zaista velika želja da komuniciram sa djecom koja su najizoliranija u ovoj zemlji, to su djeca na otocima. Dakle, ja živim na otoku, oni žive na otoku, a prije sam radila u pustinji i u džungli i odlazila do djece koja su zaista udaljena od svega. Dakle, od svih institucija, od svih liječnika, od svake pomoći. Znači, Nikola Zaninović. Evo mama! Ćao, evo nas! Malo smo požurili, je li to okej? Je li Nikola gore? Spava. Na pravom si putu. Vidiš koliko smo napravili od početaka kad smo se sreli. Je se sjećaš? On je totalno drugi dječak. Smirio se. Nema više hiperaktivnosti. I to je točno što je doktor rekao, jel da će nakon treće terapije da će se početi pokazivati rezultati. Odlično. A to su velike stvari. I ono čita i ja, u. A pametno dijete. A nema još riječi. Ivica, Nikolin tata. Evo ga. Evo ga. Evo ga, sreća. Kako smo ga razbudili. Da vidimo. Nikolica, Nikola. Nikolica, Nikola. Nikola. Stavi ovdje glavu, uzmi papir i stavi ga tu. Bravo Nikola, sad ćemo staviti malo lijepo. U 13 mjeseci ja sam radila na Hvaru sa svakim djetetom i mladom osobom sa posebnim potrebama i njihovim obiteljima. Radila bi sa 3 grupe ljudi. Prva su djeca, sama po sebi, druga su roditelji i članovi obitelji, a treća grupa su škole, vrtići, dakle cijeli sociološki aspekt koji je vrlo, vrlo bitan. Ovdje gdje smo ga vodili smo ga u Splitu, defektologice, ništa nije postigao sam. I išao je čak i vrtić pol godine, tri prijatelja, vrtić za autiste, 3 puta tjedno, pol godine nije bilo nikakve koristi. Da smo ga pokušavali u Hrvatskoj, u Splitu, ničega bilo koristi. Najviše je uz mene doma zavladat te poteškoće. I sada taj tomat ga je smirio, bio jako hiperaktivan.
U našem sustavu nedostaju pedijatri koji prepoznaju rane simptome i ekipa koja, dakle ne može to biti samo pedijatar nego medicinska sestra. Na primjer u Mađarskoj je država platila skupi projekt, pilot projekt u kojem se ustanovilo koliko su upućeni ljudi iz ove primarne zaštite koji prvi susreću dijete i roditelje, pa je onda napravila veliku edukaciju, akciju edukacije pedijatara ovih u ambulantama i sestara da mogu prepoznati. Da mogu ne postaviti dijagnozu, nego prepoznati to. 1, 2, 3, 4, 5. Financijski nam je pomogla znači, cijela zajednica, da sad nekog posebno ne izdvajamo, znači cijeli grad, otok ovdje, bliža šira sredina koja nas poznaje. Sad zahvaljujući njima idemo 5. put na 4. put na terapija, 5. put u Njemačkoj. Prvi put smo išli samo napraviti nalaz. Suočavamo se s roditeljima svaki dan i ja svaki tjedan čujem barem 2 priče, 2 roditelja 5-godišnjaka koji kažu ajme meni i onda kad sam mu došla nakon koliko rekao ja gdje ste bili do sada. Pa nismo još došli nijedan put u Njemačku da nismo sreli najmanje 2 obitelji iz Hrvatske. Tamo je cijeli Zagreb i okolna mjesta. Sve više djece s tim posebnim potrebama u porastu se događa, pa tako vjerujem da i na otok, iako sad ne znam, nisam siguran, ima sigurno možda još 2, 3 pa i više djece, dakle, s elementima autizma, što imaju slične ili možda i teže Škola sam u Hvaru ima u Ijersi u Staroj situacije. Dakle, roditelj primijeti, roditelj se zabrine, roditelj prolazi neku svoj period sumnje, straha i konačno odluke da ode nekuda i kuda može otići. Može otići pedijatru koji, nažalost, još uvijek često ne prepozna ili imate one priče koje sam mislila da to više ne postoji. Čekajte, on je dječak, pa ne mora progovoriti do 2. godine. Neko vrijeme kad je bio jako hiperaktivan, bili su nam preporučili da mu dajemo tablete za smirenje, kako se nazvao, HPT, nešto ko pušta. Pa i on je bio još gore, hiperaktivan, da smo prestali. Da smo rekli da ne smiju autisti biti nekakve lijekove. Jedan ide na plac, dva ide kuda ćemo tog? U vrtić. Kuda ide treći? Idući, pa da. Ide, gdje ćemo njega poslati? Na plažu. Ide u planinu. A gdje ide ovaj? Koji ide sa sljedeći? Mali, da. Malog šaljemo u Slavoniju. Može. U Europi se smatra da je to još dan danas neizlječiva poteškoća, što uopće nije. Ne? Zato što se prvenstveno smatra da su to djeca koji imaju psihičkih poteškoća, što nije uopće istina. Djeca koji imaju mentalnih problema, to isto nije istina. To je prije svega senzorički deficit. Putujemo. Ili ih gazimo. Roditelji mogu toga dosta napraviti, ali da ne velim hvataju dah kako preživjeti do sljedećeg dana. Ne možete ići dalje, morate se jednostavno sebe regenerirati da biste uopće mogli biti uz djecu. To je strahoviti napor i psihološki i ekonomski, kako god okrenuti. Previše se odgovornosti prevaljuje na roditeljska leđa. Više nego li što oni zapravo mogu. Svi su oni vrlo će rado učiniti, ali im neko treba reći kako to treba učiniti. A mi kad gledamo čak i nalaze koje dobijemo od naših kolega, onda piše majka savjetovana. Onda pitamo mamo, dobra, što su vam rekli? Pa zapravo ne znam što su mi rekli. Ona možda nije, pitanje i koliko su joj rekli, koliko na tom trenutku jakog stresa uopće mogla prihvatiti. Nikolu sam srela prvi put na radionici. Kad su se oni pridružili cijeloj grupi, bio je vrlo tvrdoglav i bio je ekstremno zauzet sa svojim vlastitim ponašanjem. Moj osjećaj je bio da je sa jednim dijelom zapravo bio vrlo zainteresiran za sve što smo radili, što me ponukalo zapravo da objasnim roditeljima da se radi o jednom izuzetno inteligentnom, što i oni znaju naravno, dječaku koji zapravo treba jednu direkciju, da se uputi specijalistima koji će napraviti od njega jedno prekrasno privrženo stvorenje koje može osvojiti cijeli svijet, pa tako i vas.
on masu stvari pita, dodirom na neku površinu 2 puta, jel? Treba imenovati predmet, to roditelji još uvijek ne znaju. Znači, paralelno dijete učite da usvaja na taj način novu komunikaciju, a i okolinu da se zaustavi, da mu da priliku da da odgovor, da uopće počnu ga zapravo slušati u cijelom tom potencijalu. Dobro, ne tu Nina, čekaj. Jel kod Nine, daj pogledaj, kod Nine u džepu? Nije, kod mame smo sakrili. Ja bi jako bila sretna kad bi ja jednog dana mogla doći u neku instituciju gdje bi rekao stručni tim je dobro, ajde sad ćemo se sjesti i dogovoriti se oko svega. To su takve rijetke situacije, ne? Da kaže odgajatelj, ja predlažem ovo, ne znam, defektolog ovo i tako dalje, i stvorimo zajednički plan. To su vrlo rijetke situacije. I baš zato što je taj sustav podrške međusobno nepovezan i takav, nekako roditelji kormilare kroz njega. Jel? A roditelji kormilare po logici što više to bolje, oni ništa ne žele propustiti i njima to često nekad potpuno uništi život. Financijski ih ugrozi, brakovi pucaju zbog toga. Bartol je rođen carskim rezom, ali je imao sve savršene nalaze, sve je bilo uredno i do nekakvih 1.5 godina. Imao je neke svoje slogove, C je bilo svjetlo, B je bil Bartol, lopta, on je s loptom je pretrčao među nogama cijelo igralište. Sam bili napredniji možda čak od svojih vršnjaka u svemu. I onda je u 3 mjeseca prestao uopće komunicirati. Nije nas niti gledal u oči i kaj god smo mu rekli da napravi, on je bil u stanju si 10 puta dnevno leći na pod i lupiti s glavom o pod iz čiste nekakve svoje frustracije. Naš vam je stan prije bil cijeli u nekakvoj koloniji, da li autića, da li životinja. Mi nismo mogli normalno hodati po stanu jer su sve prostorije bile zakrčene. Bila je jedna nepregledna kolona od nekoliko metara iz dnevne sobe u kuhinju, iz kuhinje u spavaču, u dječju sobu i to se nije smjelo dirati. Mi smo odlučili krenuti tim nekim alternativnim vodama koje u stvari nisu alternativne. U svijetu su priznate i normalno se provode, a kod nas u Hrvatskoj su nažalost još uvijek alternativne. I vidim po njemu da zapravo jedva čeka da idemo na tu terapiju, gdje on praktički dobi 3 elektrode na glavu, pusti mu se na ekranu crtić. Ako je on skoncentriran, taj crtić ide dalje. Međutim, ako on nije skoncentriran na to, ako su njegove misli nekam odlutale, taj crtić bi stao. Imali smo veliku sreću da smo u Varaždinskoj bolnici našli sugovornike koji su prihvatili naše ideje, slijedili nas i zato u Varaždinskoj bolnici postoji terapija za neurofeedback. Neurofeedback je zapravo jedan poseban oblik terapije koji postoji u svijetu već 20 godina. Međutim, evo, kod nas je stigao tek nedavno, a zapravo to je jedan trening kojim se nastoji naučiti mozak da bolje funkcionira. Mi smo bili vani na toj terapiji. Tamo smo primijetili velike napretke. Nažalost je odlazak u Njemačku strahovito skup. Kad smo se vratili i kad su i terapeuti koji s njim rade vidjeli da je on drugačiji, da je on puno napredoval, dođe do vas i veli vam ja hoću papati keks. Nije to došlo sad od neke druge terapije, moralo je doći od te terapije. Terapija senzorne integracije utječe na neurološki sustav, na one primarne centre i integrira ih zajedno tako da dijete može stvarno onda dati jedan dobar motorički, kognitivni, adaptivni odgovor na situaciju, na zadatak i na okolinu. Ti drži ovdje. Prednost korištenja psa u terapiji je ta što je to zapravo živa igračka i zato što vi nikad ne možete istu stvar, istu vježbu napraviti na isti način. Ona je svaki put drugačija, jer će pas svaki puta drugačije to napraviti. Zapravo pas je sredstvo, tako ću sad grubo nazvati, za rad koje nema nikakva očekivanja od djeteta. I tu je zapravo ta spontanost.
Mora se raditi s njima malima. I ja sam posebno ljuta jer ima roditelja koji to rano primijete, poput nas, nismo mi jedini i onda u stvari smo izgubljeni jer ne želi vam stručnjaci raditi s njima do 3. godine. I to je prestrašno. I, mislim, rana intervencija nakon 3. godine nije rana intervencija. Odi pogledaj što je Medo nam ispekao danas. Odi pogledaj. Pogledaj, što ima unutra? Što je to? Amerikanci ulažu enormno mnogo novaca u ranu intervenciju. Oni provode program do 40 sati tjedno, ali su oni zaista znanstveno verificirali da se do čak 75% djece koja su u toj ranoj intervenciji bili uključene u ovako jako strukturirane, intenzivne programe, dobro praćene, kontrolirane, da su bile uključene u redovnu školu. Mi smo Klaudija Prlić i Mati Žev. Pričat ćemo vam o povezanosti između autizma i žive, a za početak ćemo reći nešto o autizmu. Autizam je neurološki razvojni poremećaj i on spada u skupinu poremećaja autističnog spektra. Znači, ovo je tijekom studija koji traje 6 godina, što je puno. Tek drugi put da smo se susreli, znači, s autizmom. Prvi put smo se susreli prije 2 godine u sklopu kolegije iz psihijatrije, znači pod tema iz dječje psihijatrije. To je bio jedan seminar od 1,5 sata gdje smo slušali o autizmu. Nismo vidjeli, znači, nažalost, pacijenta uživo. Tijekom studija smo pričali o autizmu, tijekom psihijatrije, tijekom pedijatrije ga nismo baš spominjali. Naravno, mislim da to nije dovoljno, znači što smo mi slušali o autizmu do sad, to je praktički ukupno 2 sata od 6 godina studija. Jer oni uče neke vrlo rijetke bolesti, vrlo detaljno, precizno, takvog pacijenta možda neće nikad niti sresti. A ovo će, ako neće sresti kao pacijenta, srešće ga u svom okruženju, na cesti. I da o tome treba znati, znači ne samo dječji psihijatar, nego i pedijatar i zapravo svaki liječnik i mi student medicine. Imao sam susret sa autističnim djetetom i onda kad sam došao pred to dijete, kad sam vidio kako se ponaša i to je kad sam pričao s njegovom majkom, onda sam skužio da ja zapravo o autizmu ne znam baš previše. Te neke 94. osobno sam uopće osvijestila poveznicu između okolinskog zdravlja, to je zdravlja na koji utječe bilo opći, bilo radni okoliš, tako da smo vam mi tek tako počeli promišljati, davati seminare studentima, to su 6. godina su studenti s kojima ja radim, oni vam svašta već znaju. Meni je čudno zašto oni u programu svoje edukacije nemaju više o tome, možda imaju, ali se to negdje izgubi. Osim toga, znate, zapravo ne znam, meni je vrlo neugodno govoriti o tome. Mi bez pedijatara ne možemo jer su oni su ulaz, ne, i oni su uputnica, a dječji psiholog, dječji psihijatar također. Vrlo je nelagodno biti suočen s činjenicom da imamo listu čekanja, da recimo dijete koje ima sad 2 godine, da se na telefonu njima kaže, ne znam, doći ćete na red za godinu dana. To je besmislica. Treba ga ili primiti sada ili nikada. All right. So, let's get into socialization. Now, for children on the autistic spectrum, what happens? What do people say about children on the autistic spectrum? Well, they can't really socialize, they can't read cues, and when I tell these people it's they're wrong, because they can. And even Dr. Greenspan did a study on this, and we saw a subgroup of kids really make wonderful progress. One of the most humbling things about him is that's what he cared the most about in getting it out there to families and to therapists and the people that can help support. So that was what was great. So if you're up here and you can't understand what's going on and understand limits, how can we expect a child to when they're up here and dysregulated? We can't. We have to slow things down. So that's our first step. And we call that, what's the R word we used yesterday? The R word we used a lot. Regulation. So we have to regulate. The child has to be regulated before we set limits. When my father created Floor Time, and in the first book he referenced it was in 1989, a book he actually wrote with my mother called The Essential Partnership. And it was a book not for children with special needs. It was a book for every family. And
he envisioned this DIR model in floor time being something that would encourage optimal development for every child. It really took off within the special needs community because what they're finding is that this is not, autism is not a disease that you kind of have and you're stuck with. It's a developmental delay, which means that if you can speed up development, well, you might be able to catch up at times. Floor time nam je bila prva polazišna točka, pa sam od jedne defektologice dobila knjige, a paralelno kad smo našli defektologa sam pitala naravno da li on to radi, on je bio oduševljen, dapače, on samo i na taj način radi. A po floor time-u vi u stvari pratite dijete, na koji način on funkcionira i kroz tu igru vi njemu nadograđujete njegovo znanje. To ide sporije, ali dijete nema frustracije. To je za krevet? Krevet? Jo, pa kako si ti meni stvarno? S Bartolom radim već 2,5, pa skoro i 3 godine. I oni koji znaju Bartola prije i oni koji ga znaju sada mogu u stvari i sami opisati drastične promjene koje su bile u njegovom ponašanju. Tako da recimo nekakve stereotipne igre su prestale. Sad u zadnje vrijeme voli igre pretvaranja, voli glumiti. Prošli put je od bilježnice nastala ptica koja je proletila cijeli stan i to je bilo jako lijepo za vidjeti. Neki roditelji se znaju pridruživati svoje djeci danima, tjednima u tim njihovim ritualima i igrama i čak i ljuljanjima da bi se povezali sa njima. Ekspresija lica mora biti dovoljno interesantna. Jer ako dijete ima igračku koja je interesantnija nego vi, onda badava vama i specijalizacija i nešto drugo ako je igra zanimljivija. Yeah, you're ready to go. Long day, huh? Where are my shoes? Where are my shoes? Really, floor time's purpose is to mimic the natural developmental process that we all went through to learn to communicate and build relationships. It's just putting extra emphasis on certain parts that may not be going well for these children. So if a child's having trouble with the relating piece, well, let's focus on building more relationships, positive ones. Let's get rid of the negative ones, as opposed to another child who may do that naturally. I think too many things are visual. It's the visual is important, but the auditory, our language, our gestures, and the things you can't see, again, which is the emotions. And it's so easy to forget about that emotional connection. And I think we're losing out on that bigger picture. You know, we got to get back to bringing that into our society. Dakle, kada radim sa djecom, instrument je baš fundamentalno jednostavan. Ima jednu žicu, mijenja zvuk, a ovdje možemo napraviti ritam. Kad sam donijela na Hvar ovaj instrument, onda su mi djeca rekla šta je ovo, tava za palačinke. A onda kad smo počeli svirati tavu za palačinke, bilo im je jako drago. Nisu htjeli pustiti gong satima. Muzički instrument je val sam za sebe, a najljepši instrument koji nosimo uvijek sa sobom je ljudski glas. Nikolica, Nikola, Nikolica, Nikola. Daj mi nogu, Nikola. Nikola. Jedna od najljepših vježbi za tijelo jest pjevanje. Tada se dječji mozak koncentrira na to da glasnice proizvedu savršen zvuk. To je vježba koja najviše potiče finu motoriku i ujedno je preduvjet za zahtjevna razmišljanja u starijoj dobi. Klap, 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 slap, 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 sakri ih od buka. Klap, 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 slap, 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 digni ruke gore, Josipe, digni ruke gore. I onda se ruke kotrljaju u more. Ono što djeca su zaista voljela, autistična djeca kod mene, to da sam ja njima uvijek svirala i pjevala. I tako je to počelo. Besočni kobasica, peče se na roštilju. Josip je rođen kao, ajmo reći, zdrava i normalna beba.
sa 15 mjeseci je završio u bolnici radi upale pluća. Sa tih jedno 15-16 mjeseci koliko je bio star, znači počelo je tata, mama, papa, znači klasično za tu dob djeteta, oponašanje, glasovi i tako. U bolnici je bio 2 tjedna, ja sam bila preko dana s njim, znači čitavi dan, navečer sam morala ići kući. U tom periodu Josip je jeo po noći, budio se. Šta se dogodilo i šta se odigralo u toj bolnici kad je došao kući, jednostavno je sve prestalo. Jednostavno jedno dijete sam ostavila u bolnici, a maltene drugo sam dovela kući. Znači nikakve više komunikacije nije bilo, ni glasovne, ni pogled, ni ništa. Jednostavno gleda tupilo. Ono što ja radim je čista stvar tijela, dakle fiziologija tijela, respiracija, koordinacija, balans. Da ne govorimo o prehrani, prehrana i hidracija. To su recimo 5 najvažnijih osnova koje ja moram uspostaviti da bi poslije došlo do boljitka. On je nosio i pelenu, krutu hranu ništa nije jeo. Poslušnost je bila i razumijevanje na vrlo, vrlo niskom nivou. Znači tipa donesi mi jastuk, onda moraš pokazati prstom šta želiš da ti donese i takve stvari. Gospođa Merema je napravila čudo. Pa 1, pa 2, pa 3, pa 4, pa 5, pa 6, pa na drugu stranu ovako. Kako je on imao upalu pluća, sekret koji nije znao ni ispuhati, ni ispljunuti, ni ništa. Merema i ja smo pretpostavili da su njemu stvarno nekakve cjevčice gurane u grlo, da bi se to vadilo van. Njega je bilo strah, znači taj tvrdi komad hrane gutati. Ali jednostavno se razbila ta barijera sa jednom običnom mrkvom. Ajde Josipe, polako, niko te neće ozlijediti. On je toliko plakao i gurao ruke. Ja sam imala osjećaj da će on Meremi reći oni su meni nešto gurnili, ja neću to. Tenzija je neprijatelj svih ljudi i životinja. Izvlačenje tenzije iz tijela je korak broj 1. Kad je pojeo tu mrkvu, najobičniju mrkvu, Josipova prehrana je krenila. Ponedjeljak nam je znači violina, u utorak smo na neurofeedbacku, u srijedu nemamo ništa. Četvrtak nam je udarni od jutra, od logopeda, od neurofeedbacka, od psa u Zagrebu i senzorike i u petak nemamo ništa. I u subotu imamo plivanje i violinu opet. Ti? Wow. Jel da ovo nije bilo baš? Eva. Bravo, okej. Anna. Djeca u principu uče tako da prvo puno slušaju, nakon toga imitiraju roditelje, odnosno gledaju kaj roditelji rade i onda na kraju sami počnu govoriti. I to je jedan put po kojem ja radim s bilo kojim djetetom, pa i s Bartolom. Znači, suprotno naučiti prvo dijete čitati, pisat, nakon toga dijete govori, a na kraju posluša kako to zvuči. Stop, daj. Cilj u Bartolovom slučaju je baš to da pokušamo nekakvu vrstu komunikacije. Za mene je i ovo kaj ste vidjeli, recimo, komunikacija. Znači, ako ja neke odsviram, a Bartol to ponovi, to je komunikacija. Odraz krošnje u ogledalu institucije. Kamera zagledana u zgradu Centra za rehabilitaciju slušanja i govora. Zagrebački Suvag i verbotonalna metoda profesora Petra Guberine imaju svjetski sjaj. Rehabilitacija govora u djece oštećenog sluha prestala je biti tajnom. Iako službeno Suvag nije specijaliziran za rad s osobama u autističnom spektru, bili smo sigurni da im ovdje nisu zatvorena vrata. Prvog dana radim kao logoped ritmičar, znači ne radim klasičnu logopedsku terapiju, nego radim terapiju koja se bazira na motorici, na kretanju, na pokretu, što automatski znači da donosi sa sobom puno tjelesno-afektivne komunikacije. Broj djece
koja se javljaju u vrlo ranoj dobi sa poteškoćama socijalne komunikacije raste, neću reći iz godine u godinu, i svaka 3 mjeseca je vjerojatno se vidi taj porast broja. Jedina osoba koju sam ja onako svom silom htjela upoznati i htjela da napravi procjenu Bartola, a bilo mi je teže do nje, puno teže doći, je bila profesorica Rade u Suvagu. Ona sve radi kroz nekakvu igru, kroz ples, kroz jako puno emocionalnih veza sa djetetom. Cilj svega toga nije da ja sa svojim šarmom u 45 minuta prebrodim djetetove komunikacijske smetnje, nego je cilj svega toga da se roditelj bavi sa djetetom kod kuće na takav jedan interaktivan način koji je poticajan za djetetov razvoj i za djetetovu komunikaciju. Zimus su došli Amerikanci iz Dear Flower Time centra. Oni su nama rekli, a ne, Bartol nije više u autističnom spektru. A sad gledajte, dođu vam leptirići u trbuh, super, ali moje dijete i dalje ima probleme, mi i dalje moramo raditi, mi i dalje se moramo boriti i dalje mu pomoći da danas sutra on bude samostalan. Dječji se svijet jednako promijenio kao i svijet odraslih. Više nismo u stanju shvatiti kako funkcioniraju svakodnevne stvari. U današnje informatičko doba stvari su mnogo složenije, pa teško ili nikako ne možemo shvatiti uzrok i posljedicu. Na televizoru jedino možete promijeniti program. Ne možemo reći da se djeca rađaju sa tim oblicima ponašanja, nego bi mogli reći da se djeca vjerojatno ne odgajaju onako kako su se prije odgajala. Pratimo zapadnoevropske i američke trendove, trčimo. Non-stop smo u trci za zaradom. Majke rade sve, bake više nisu uključene u odgoj, nemate više onih ritmičkih brojalica, nemate ljuljanja. Vi već dijete od godinu dana vodite u jaslice. Sad zamislite dizati dijete u 4 sata, nema onog maženja jutarnjeg, nemate one priče jutarnje, to je sve na juriš. Koliko mediji uopće utječu na samo odgoj djece, koliko internet utječe na ponašanje roditelja prema djetetu i vrlo često kroz moju praksu se događa da vam roditelj dođe s djetetom, sa sobom nosi knjigu i što god vi objašnjavali, pokazivali na bilo koji način roditelju, on je i dalje okrenut toj knjizi. On traži svoje dijete u toj knjizi. Ali vrlo često ćete zbog utjecaja sa strane nekompetentnih struktura voditi bitku sami na svom radnom mjestu ili u prostoru u obitelji, čak i sami roditelji s drugim roditeljima kad kažu da se sa djetetom igraju, kao to nije rad. A pogledamo malo kako se razvija dijete bez ikakvih problema. Dijete uči kroz iskustvo, pokušaj i pogreške, kroz igru. Igra je put kojim dijete uči. Ne možemo ga sjest, ne znam, sa 2 godine za stol, jer to nije prirodno. Danas djeca po vrtićima imaju opremu koja je na razini opreme za senzoričke kabinete ili je to pokušaj da se djeci nadoknadi činjenica da nema stabla po kojem se može penjati. Idemo se igrati, idemo. Nogu u lonac. Ona terapija koja uključuje roditelje, širu obitelj, takva terapija i takvo savjetovanje roditelja može dati puno više koristi za to dijete i za tu obitelj, nego li nešto što se svodi na klasičan oblik tipa da roditelji čekaju pred vratima, a dijete pola sata sjedi u nečijoj sobi i ne znam, imenuje šta je na sličicama. Ako postoji problem komunikacije, on utiče na sve ostale aspekte djetetovog života, pogotovo na odnose sa drugima u obitelji. Prema tome, terapija mora uključivati cijelu obitelj i cijelu na neki način prilagodbu odnosa prema djetetu. Dok dijete sjedi pred televizorom, ne osjeća svoje tijelo, ne puže, ne skače naokolo, ne balansira.
ne penje se po drveću. Vrijeme provedeno pred televizorom djeci krade vrijeme u kojem bi tijelo moglo naučiti nešto novo. On uđe u internet, on uđe u Google, on utipka sebi riječ koje njemu treba i s mišom nađe. U YouTube uđe, u njuškalo, oglase, motore, auta. Sve šta god on to fino. Ja sam to gledala. Ja sam rekla gospođi Meremi, onda ja kažem Merema, on zna čitat. A gori, ne znamo, nije niti on zna čitat. Jer vidi, Bože moj, kako mi piše. A da će on uzeti kockice, da će se zaigrati s njime, to... Sve to privlači. Životinje uopće nisu interesantne. To smo ustanovili, to uvijek ih ne doživljava. Ovo je on napravio. On knjigu lista da mu proizvodi zvukove. A society of losing out on the relationship and going more towards the computer, where we're working more often, and there's less value on play. Yet, if you look at evolution, that's how we all developed, and that's how culture survived and passed on from one generation to the next, was through our social ideas and our relationships and our emotions. And we need to get back to that. That is key. Whether it's intervention with children, relationships in general. You see it with divorce rates, all different types of areas. So we need to get back to those basics and get back to relating, communicating through our emotions. Dođi, Dušo. Ću baciti kamenčić, ajde. Baci kamenčić, dođi. Djeca tijekom razvoja moraju savladati što više izazova kako bi u njihovom mozgu nastala mreža međusobno povezanih neurona. Dođi ovdje, ovdje dođi. Zato su ključni pravi izazovi, pustolovine. Potreban im je realan svijet, a ne virtualan. Pustolovine su nas ojačale. U zgradi Centra za rehabilitaciju Suvag zatičemo i profesora Mladena Lovrića. Biti u mirovini za neke ljude znači nikada ne mirovati. Ima auto. Ima. Što ima? Auto. Bravo. Profesor Lovrić oblikovao je poseban slikovni jezik za poticanje razvoja govora, primjenjiv i kod osoba s višestrukim razvojnim poremećajima. Cijeli koncept je nazvao piktografska ritmika. Nažalost, u Hrvatskoj ga nitko nije slijedio, ni iskušavao, osim njega samog. Kad su guvernu pitali, a što imate vi za takve kombinirane slučajeve, gdje je gluhoća plus motorika ili ovo ili ono ili emocionalno, onda se sjetio, kaže, imamo mi piktografsku ritmiku. Ja sam to onda primjenjivao u Brazilu, ja sam to primjenjivao u Portugalu, pa u Sloveniji, u Rusiji, u Ukrajini. Ja sam im dao potpunu slobodu da razvijaju. Ja sam rekao, ono što pomaže djeci, to je meni bitno. Kako se to zove, to nije važno. Pa mi povejte, kaj ste pa vi tukaj narisali? U susjednoj Sloveniji piktografska ritmika je ne samo prepoznata, nego i primijenjena. U Mariboru je koriste i u radu s osobama u autističnom spektru. Vrata. Otroci z avtizmom sem začela delati približno pred 9 leti in takrat sem iskala neko novo metodo, s katero bi pridobila njihovo pozornost. In smo začeli pripravljati delovne zvezke za piktografsko ritmiko. Veliko nam je pomagal profesor Mladen Lovrič, ki ima velike zasluge za to. In ko sem začela v življenje spravljati to piktografsko ritmiko, sem ugotovila, da ti otroci čudovito na njo reagirajo, ker so bolj vizualni tipi kot slušni. In izhaja iz otroške igre. Roditelji autističnog dječaka, kojeg ćemo za potrebe filma nazvati Žak, nisu željeli publicitet.
Nezadovoljni njegovom rehabilitacijom, kod raznih specijalista obratili su se profesoru Lovriću. Kad je došao, nijedan glas nije imao. I ja sam, kako znamo za razvoj govora, znači morat ću početi od početka. Ono što nisam nikada prije vidio, da on nema uopće intenzitet. Znači on ne može ništa, on diše, ali govor, nikakav glas ne izlazi, ne govor, krik ne izlazi. Pitao sam majku da li plače. On rekao, da, plače. Tada sam ja spontano, ne znam kako, uhvatio njega za ruku. On je više nije ispuštao. I do današnjeg dana, a prošlo je skoro 4. godina, on uvijek mene drži za ruku. Kako smo to počeli? Da smo uključili i ritam, intonaciju, i glas, i znači i afektivni izraz, i mimiku, sve prenos cijelog sebe na njega. Ja sam počeo bilježiti pokrete za određeni glas, znači određeni glas, i stvarati male neke strukture. Kao na primjer, recimo, a, veliki. Od prvog glasa mama nije mogla vjerovati. Tukaj je deček, ki v bistvu je zelo bil reaktiven. Je imel gibanje, tekal je po razredu. V bistvu nikdar nisem imela občutka, da ga karkoli zanima. In ko sem jaz jim predstavljala te piktograme, je sicer opazoval, ampak ni rad govoril zraven. In ta posnetek se je zgodil v trenutku, ko bi morali iti na kosilo, je zgrabil pisalo in začel risati in začel govoriti in pisati in je ob tem izredno užival. Z 2 prstkoma primemo bombon in si ga damo v usta. Ta metoda je zelo živa v bistvu, ker tudi abstraktne stvari lahko otroku približaš. Oni uživajo, je to za njih ena igra. Mogao je reći riječ mama, ali nije mogao reći sestra. Jer još S nije imao. Znači, ali prema tome paralelno je išlo, znači, razvoj govora na nivou vokalizacije, tepanja, pa onda riječi, pa rečenica, pa kompletni govor. Tu treba, znači, imati snage, znanja, ljubavi i traženja i imati crv u sebi, znači taj koji te tražiš da otkrivaš nešto i preko toga ti sam učiš. Da on osjeti da ga ti stvaraš, da je on čovjek, da je on biće, da tu u njega vjeruješ. Jer ako ti ne vjeruješ da on može, bez obzira na sve, nećeš uspjeti. Što je autizam u susretu s ljudima? Prepreka, oklop, brojka. Grčka riječ autos upućuje na osamljenost i izoliranost, uvučenost pojedinca u sebe. Tako okazuje znanost. Ona znanost koja opisuje i dijagnosticira. No, tko doista liječi i ozdravljuje? Puno se može postići. I puno smo postigli, ali naše dijete još ne može u redovnu školu. Mi nismo na govoru puno dobili, ali smo dobili jako puno na razumijevanje. Mali broj djece se izvuče od autizma, čak i s ovim što znamo. Ali ono što se zna jednostavno je da to su putevi koji su predložili liječnici čije su djeca
ili unuci bili autistični i oni su složili jedan program, koncept kako to izvući i po tome izvuku se neka djeca, ne sva. Evo, mi smo, kad je bila zadnja edukacija profesora Greensmana, smo vidjeli dečkića 25 godina koji prvi put ulazi u rehabilitaciju. Vidjeli smo snimku na početku i za 2 mjeseca. Sjedio je ovako kao i vi i pričao je, a došao u centar bez da je govorio. Osim krikova i tak dalje, ono, osnovna razina. Nikad nije kasno. Sa djecom sa posebnim potrebama i najvećim brojem autistične djece sam se susretala na 3 različita kontinenta. Ja sam predavala na školi koja se zvala Kuwait English School. Kako sam ja u toj školi predavala dramu, došao je koordinator te škole, Green Room, za djecu sa posebnim potrebama i rekao da li bih htjela biti dio tima. Ja sam naravno rekla obavezno, ali mi prvo reci što želite da ja napravim, da li imate nekakav plan. On je rekao, ma znaš, drama, to je ono, budi stablo. I to je to. To su bile direkcije koje sam ja dobila od britanskog stručnjaka. Budi stablo. Ali stablo je velika stvar za mene. Onda sam rekla, dobro, bit ću stablo. Naučit ću tu djecu da budu pravcato stablo, da imaju korijen, da imaju deblo, da imaju listove i da cvjetaju ako treba i onda na kraju da daju voće. Ajde sam. Evo, doći. Evo, doći. A počešljaj moju kosu. Bravo. Kako vidi njegovu budućnost? Ne znam. Za sada ne vidim da on još recimo može biti samostalan. Ne. On će dogodine, ako Bog da zdravlje, krenuti u školu, on će imati svog asistenta. Radi se na tome da stvarno ta škola je dobije i meni je rekla psihologica u školi. On je trebao sad ići znači, u 1. razred, jer će on napuniti 7 godina u 1. mjesecu. Lisica, Što se tiče baš samostalnosti, još uvijek ne vidim. I, O, U. Idemo, okreni se prema učiteljici. Kako dani prolaze sve više, što učimo nova slova i više razgovaramo, on u svom govoru koristi nove glasove. I sad se riječi više razlikuju od onih prethodnih. Vjeverica. Nosi. Šta je to? Karte. Nije karte. Pismo. Bravo, super. Super, dobro je. Ajde, nećemo se maziti sada, idemo. Slušaj učiteljicu. Moji su doktorati, moje su titule djeca koja su sada samostalna, djeca koja su sada ljudi za kojim niko ne treba strepiti da će napraviti nešto krivo sami sebi. Išla je spavat. Ošla je spavat. Odmorila se od letenja. Svako dijete nosi u sebi jednu bolnu čežnju za uzbuđenjem. Iako je ne ispunimo nečim što je uzbudljivo i dobro za njega, ono će je ispuniti nečim što je uzbudljivo i nije dobro za njega. Kako on nju odmah nađe?